i Republika Srpska nema način da se smanji ili da se umanji ili da se izgubi neki značaj. Ona ima namjeru da bude jača, veća i stabilnija. Naši preci, borci narodno-oslobodilačkog rata, oni iz otadžbinskog rata, vojske i svi, bilo kada, stradali, naša sa inspiracija i ostaćemo im privrženi. I treba da rješavamo probleme naše boračke populacije. I mislim da imamo jedan održivi dogovor sa našom boračkom organizacijom koji ćemo provesti onako kako i dogovore. Sve to traži naše uvjerenje da ovdje očuvamo mir i stabilnost. Mir i stabilnost u saradnju sa svima. I lijeva i desna, i onima sa istoka i zapada. Ali najviše, naravno, sa maticom Srbijom i sa svima koji žele da sarađuju sa Republikom Srpskom. I neka živi Republika Srpska, neka živi Srbija, neka živi Rusija i neka živi srpski i ruski narod.